Ja sam Nenad Bjelica i već ću vam pokazati način na kojim smo se suprostavili Atalanti u prvoj utakmici u Zagrebu koji smo na kraju pobjedili 4.0. 0 Dakle, mi smo očekivali u Atalantu u sustavu 3-4-2-1 ili u sustavu 3-4-1-2. Oni su u svojim zadnjim utakmicama prije nas igrali u, u ova dva sustava, ovisno o tome da li je bio Muriel i drugi napadač u, u igri, plus Papu Gomez. Ili je to bio Iličić, pa onda sa Murijelom ovaj, u špici, a sa polu špicama polu ljevo Papu Gomez i polu, polu desno Iličić. Tako smo ih očekivali i oni su nastupili u... Zagrebu 3-4-2-1 e, sustavu s jednom centralnom špicu, dvije polušpice, dva zadnja vezna, dva igrača koja su pokrivala cijelu, cijelu liniju i tri stopera koja u njihovom načinu igre dosta, dosta trče za e, igračima i m, igraju više u tom sustavu jedan na jedan nego što, nego što, čuvaju, nego što čuvaju prostor. Ja sam procijenio da, da bi sad jedan u jednoj utakmici u kojoj je kod nas prva utakmica bila Lige prvaka, pod Maksimir, igrač izuzetno motivirani. E, e, procijenio sam da u igri e, jedan na jedan u nekim pozicijama ćemo biti puno, puno kvalitetniji nego oni sa tom boljom energijom nego što su oni mogli imati. E, promijenio sam, iznenađujuće sam promijenio sustav u kojem smo igrali sa tri stopera i sa jednim zadnjim veznim koji je bio Nikola Moro. E, zajedno sa Dilaverom i Teofilom i sa Perićem na stoperskim pozicijama. Na desnom beku Stojanović i Leovac na ljevom beku koji su igrali praktički jedan na jedan sa svojim protivnicima. U sredini Ademi i Olmo isto jedan na jedan na njihova dva zadnja vezna igrača. I u špici sa Petkovićem i sa Oršićem dva različite Livaković na golu, dva različita igrača. Jedan koji je bolji igrač u duelu, eventualno na duge lopte može zadržati loptu i drugi igrač koji kad bi Petković u tim situacijama bio u prilazu, tražio bi, tražio bi prostor, brz igrač, nezgodan, začuvati. Tu smo njemu dali dosta veliku oršiću, dosta veliku e, slobodu u, u napadu, što on obično nema i od, o, rasteretili ga nekih defanzivnih, defanzivnih odgovornosti u igri. E, on je u toj utakmici postigao tri, tri gola, je bio naš najbolji igrač. Međutim, mislim da je e, ključ uspjeha bio upravo ovdje u Nikoli Moru, Mori, isto tako u naša dva beka koja su se, koja su se ovaj, pravo vremeno Vraćala, vraćala i stvarala višak u ovim situacijama. Smo imali uvijek višak kada bi lopta bila na jednoj strani ili Stojanović ili kada bi Stojanić bio visoko, onda je to Leovac bio koji je pravio liniju četiri plus, plus Moro u sredini. Mi smo bili uvijek ovdje u ovim situacijama sa igračem ili sa dva igrača viška i na taj način smo uh, spriječili atalantu da ono što oni najbolje rade a to je ofanziva oni ove godine pokazuju u talijanskoj ligi da su najefikasnije momčad mi smo znali ukoliko zaustavimo ta tri igrača u napadu da će naše šanse biti velike za, za pobjedom i to se i dogodilo moro je tu odradio jako dobar posao leovac s jedne strane ili Stojanović s druge strane su jako dobro zatvarali tu liniju četiri onda igrača u obrani nismo protivniku davali nismo protivniku davali puno prostora da se razmaše i u sredini kao što sam rekao dva igrača Olmo koji u situacijama na 1 1 jako dobar a Demi koji svojom energijom je donio puno u igri i prema naprijed i prema nazad i jednostavno iskoristili smo svoje šanse i e, mislim zbog e, te kvalitetne obrane mislim da smo došli do tako kvalitetnog rezultata. Isto smo pokušali i u utakmici i u, u Milanu. Međutim, u toj utakmici u taktičkom dijelu niti energiju nismo imali kao što smo imali u prvoj utakmici, ali niti u taktičkom dijelu nismo bili tako perfektni, jer nam ova dva igrača nisu zatvarali nisu pravili liniju Ovaj, četiri, četiri igrača, kad bi lopta bila na desnom krilu, ostajale bi praktički tri na tri. Ova tri igrača izuzetno, izuzetno moćna, izuzetno jaha izuzetno nezgodno igre na 1-1. Jednostavno su bili bolji od nas i zbog toga smo zasluženo izgubili. Praktički smo sa istim sustavom pokušali prvu, drugu utakmicu. Međutim, dobar rad ovih bekova u prvoj utakmici je omogućio da dođemo do tako dobre i uvjerljive pobjede. S druge strane, mislim da smo u tom dijelu u drugoj utakmici kad smo izgubili 2-0 u Milanu najviše, najviše patili u tim situacijama i zbog toga smo i došli do zasluženog poraza.